Splitu je prije nekoliko dana u hotelu Parku organizacije Udruge za promicanje istine o hrvatskoj povijesti održana tribina o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Na njoj je prvi put ekskluzivno predočeno rješenje Visokog upravnog suda koji poništava dosadašnje negativne sudske odluke glede formiranja Hrvatske pravoslavne crkve, te se prvi put u jednoj sudskoj odluci poziva Ministarstvo pravosuđa da postupi po zakonu i ukine dosadašnje nezakonite odluke na tu temu, dakle da dopusti formiranje Hrvatske pravoslavne crkve. Tu je vijest na tribinu koju ćete večeras gledati donio hrvatski arhijepiskop Aleksandar, koji je dodao da je nakon nekoliko dana ministar pravosuđa Malenica napisao dopis na dugih 7 stranica, u kojem se zapravo iskazuje zbog čega neće poslušati odluku Visokog upravnog suda Republike Hrvatske. Ovaj nesvakidašnji fenomen, da ministar vlastitom odlukom ovako javno derogira eksplicitnu sudsku odluku, koliko znamo do sada nije zabilježen. U ovoj reportaži možete čuti ekskluzivan nastup arhijepiskopa Aleksandra na ovu temu, a prije tog predavanja o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi održali su uz autora ove emisije Tihomira Dujmovića istraživač i novinar Igor Vukić te publicist i povjesničar Damir Borovčak. Simbolično je podne. Još simboličnije je 5 minuta poslije podne. Ova simbolika odnosi se na Hrvatsku pravoslavnu crkvu u Hrvatskoj. Želim vas pozdraviti u ime Udruge za promicanje istine o hrvatskoj povijesti. Nažalost, malo znamo i malo smo iz nje naučili. Ima jedan domoljubni Hrvat koji je iselio iz Hrvatske prije puno godina, Bokeljanin, zove se Marko Franović. On je uspostavio i osnovao Udrugu za promicanje istine u hrvatskoj povijesti. Želja mu je da učimo i naučimo nešto više, da se upoznamo sa pravom istinom i pravom hrvatskom poviješću. Predsjednik Udruge za istraživanje, odnosno za promicanje hrvatske povijesti, je gospodin doktor profesor Andrija Hebrang, bivši ministar zdravstva u Republici Hrvatskoj u Domovinskom ratu. Autor više djela iz ovog vrlo teškog hrvatskog razdoblja. U njega je gospodin Marko Franović imao povjerenje da mu dodijeli tu časnu ulogu da bude predvoditelj i predsjednik ove udruge. S nama je danas gospodin Igor Vukić, on je dopredsjednik udruge i zato je danas tu na ovoj tribini. S nama je gospodin Tihomir Dujmović, tajnik udruge. I zato je danas na ovoj tribini. I ja sam Damir Borovčak, jedan od utemeljitelja udruge. Prije točno 5 godina, ovdje u ovom istom prostoru, u Splitu, imali smo simpozij Hrvatske pravoslavne crkve. Upravo da tu istinu o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi više približimo svim našim građanima i onim koji su katolici i onim koji su pravoslavci. Ali nakon toga dolazi do pandemije, dolazi do nekoliko uzastopnih potresa u gradu Zagrebu i to nas je spriječilo da ovaj zbornik koji ćemo danas predstaviti, zbornik radova sa simpozija Hrvatske pravoslavne crkve, koji su bili u Zagrebu, u Splitu, u Osijeku i u Rijeci, u 4 najveća grada i 4 centra zapravo Hrvatske,
To nas je spriječilo da nismo mogli izdati zbornik u planiranom vremenu. Ali sada je zbornik radova ovdje, pred nama i pred vama, i danas ćemo o njemu progovoriti. Kao uvodničar u sva četiri simpozija u Zagrebu, Splitu, Osijeku i Rijeci, u vremenu od 21. ožujka 2018. do 29. svibnja 2019. odabrao sam temu o znamenitijim hrvatskim pravoslavcima koji su živjeli tijekom 19. i početkom 20. stoljeća, te javno djelovali i ostavili trag u ondašnjem hrvatskom društvu i politici. Ali poticaj na sve to skupa je bio pokušaj svojatanja hrvatskog pjesnika Petra Preradovića na srpsko-pravoslavnom božićnom domjenku u siječnju 2018. kada uoči obljetnice njegovog rođenja Petra Preradovića, organizator tog domjenka, Milorad Pupovac, nekorektno je koristio Petra Preradovića za usporedbu sa Mile Budakom, te je moje iznošenje relevantnih podataka o uzrocima i posljedicama srpsko-hrvatskih odnosa krenulo od te činjenice. Petar Preradović nije Srbin, ali je pravoslavac. On je bio hrvatski pjesnik, a bio je i hrvatski general u Austro-Ugarskoj vojsci. Međutim, to svojatanje 2018. pokušaj svojatanja Petra Preradovića da on ima nekakve veze sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa Srbijom i sa Srbima, ponavlja se ove godine, sada, prije mjesec dana, ponovno u srpskim novostima, vuče se ista usporednica da je Petar Preradović Srbin. Eto, to, između ostaloga, je jedna od činjenica koju smo željeli i sa simpozijima i sa zbornikom demantirati. Na simpoziju je sudjelovalo 10 predavača. Svi su predavači imali svoje specifične teme i svoja specifična izlaganja koje ćete naći u zborniku. Profesor Goran Jurišić, on je govorio o pravoslavlju iz 1578. pa sve do 42. i 45. i zaključio je da u nezavisnoj državnoj Hrvatskoj imamo najpoznatiji nastavak od čega sa patrijarhom Svetim Germogenom se Hrvatska pravoslavna crkva zalagala za jedan suživot između Hrvata i Srba u tom teškom vremenu Drugog svjetskog rata. I nikako nije bila ona koja je širila razdor ili mržnju, nego je upravo bila ona koja je poticala na suživot. Doktorant humanističkih znanosti Ante Brešić plemeniti Mikulić kroz izvrsno predavanje o heraldici pravoslavlja u Hrvata je u vrlo opsežnom svom izlaganju, popraćeno sa izvornim fotografijama i slikama, rasvjetlio tu heraldiku i uspio pokazati i dokazati kontinuitet Hrvatske pravoslavne crkve upravo u heraldičkom smislu. Katolički svećenik Isusovac, pater Dragan Majić iz Osijeka, potpuno je demistificirao takozvani znanstveni skup održan 2017. u Rijeci, koji je, te analizirajući prijevod povelje austrijskog cara Karla VI, ujedno i hrvatskog kralja Karla III, pokazao i dokazao da je taj tekst sa latinskog jezika krivo prevođen kako bi se razvila teza o 800 godina pravoslavlja u Rijeci, ali ne kao pravoslavlja onih koji su u Rijeku tada stigli,
a to su bili grčki trgovci sa Poloponeza, nego se željelo s tim znanstvenim skupom ukazati da su to bili Srbi. Ako su Srbi ikada živjeli na Poloponezu, ako su ikada imali more i ako su ikada iz Poloponeza stigli u Rijeku, to bi trebalo onda doista znanstveno dokazati, ali ne pokušajima falsifikata i krivotvorenja. Novinar i publicist Mario Filippi, inače 100%-ni ratni invalid Hrvatskog domovinskog rata, je razradio temu je li Nikola Tesla Srbin ili Hrvat. I uspio pokazati i dokazati da upravo na temi Nikole Tesle se ponovno pojavljuje na dijelu krivotvorine, falsifikati, za koji su upravo Srbi nevjerojatni majstori. Pa tako oni danas imaju zavičajni muzej Nikole Tesle u Beogradu, čak se u Beogradu zove i njihova zrakoplovna luka ili aerodrom po Nikoli Tesli, a Nikola Tesla je Hrvat po porijeklu pravoslavne vjeroispovijesti. I o tome ćete moći također pročitati u zborniku i vidjeti dokumente o njegovom krštenju, dakle njegov krsni list itd. Primarius doktor znanosti Darko Richter prikazuje život i djelo nadvojvode Svetozara plemenitog Borojevića, inače čovjeka Hrvata pravoslavne vjere, koji je dobio najviši čin u Austro-Ugarskoj vojsci u obrani Austro-Ugarskoj od Italije, ali time i u obrani hrvatskih i slovenskih zemljopisnih prostora od talijanske agresije. Svetozar Borojević je inače iz njegovog rodoslovnog podrijetla i on itekako, dakle Darko Richter, dokazuje da Borojević nije Srbin, nego je Hrvat pravoslavac. Mario Živković, katolički intelektualac, ravnatelj obiteljskog centra i organizator više međunarodnih konferencija na temu obitelji tijekom komunističke vladavine, ali i ove slobodne Hrvatske, je govorio na temu statističkih podataka i popisa stanovništva iz 2011. godine, prikazujući tabelarno kroz pojedine hrvatske gradove i mjesta kako su se tada, 2011. Hrvati po nacionalnosti izjašnjavali u smislu vjere da su pravoslavci. Dakle, ti podaci su razvidni također u zborniku, pa se mogu i takvi kao takvi iščitati i vidjeti. Novinar i publicist, istraživač Igor Vukić, koji je ovdje danas s nama, je govorio na temu Hrvatske pravoslavne crkve između 42. i 45. I o tome sada ne bi ja više rekao, nego ću gospodin Vukić sam to u svom obraćanju dijelove tog svog predavanja reći i usporediti sa onim današnjim činjenicama i najnovijim spoznajama u ovih 5 godina njegovog istraživačkog rada. General Željko Glasnović, tada u to vremenu prije 5 godina zastupnik u Hrvatskom saboru, zapitao se da li je morao iz Bugarske doći čovjek, arhijepiskop Aleksandar, da nam rastumači hrvatsku povijest u ovom dijelu o kojem zbornik govori. Dakle, postoje li Hrvati pravoslavci ili pravoslavlje u Hrvatskoj mora biti vezano samo uz Srpsku pravoslavnu crkvu. Glasnović se je upitao što rade akademici u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti i što rade hrvatski povjesničari da nam te povijesne činjenice
bolje i znanstvenije ne rasvijetle. Eto, to su bili naznake onoga čega ćete vidjeti u zborniku i predavača koji su prije 5 godina održali te simpozije u mjestima Hrvatske, odnosno gradovima Hrvatske koje sam vam napomenuo. Eto, sad bi zamolio gospodina Tihomira Dujmovića da kao novinar, ekspert za hrvatske povijesne ispite, da jedan svoj osvrt o onome o čemu govori zbornik ili o činjenicama koje su se događale poslije Drugog svjetskog rata. Poštovanje, sve vas od srca pozdravljam, uvijek mi je drago doći, pogotovo u pune dvorane Splitske, i uvijek ima doista interesa za povijesne teme. Nije ni čudo koliko se šuti o stvarnim povijesnim istinama i mislim da je došlo vrijeme da se o njima progovori otvoreno, kao što će se danas govoriti o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Ja nisam ekspert za ovu temu, ali istražujući sudbine novinara u NDH, našao sam niz tekstova Vjesnika, recimo, u kojem se sa neopisivom količinom mržnje govori upravo o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, zatim neke informacije o likvidacijama tih svećenika kojima su se novinari i mediji gotovo sladostrasno veselili baš tim likvidacijama. I to je ono što mi je privuklo pažnju oko te teme. Vidjet ćete i na kraju zbog čega, jer taj luk koji mediji opisuju od 45. do danas je zapravo identičan luk. Danas imate silencio stampu potpunu o ovoj temi. Nigdje ni jedan takozvani mainstream medij ne otvara ovu temu. I to je zapravo isti put, isti krak i zapravo ista ruka koja obilježava takav tretman Hrvatske pravoslavne crkve od 45. do danas. Ono što je još interesantno što sam našao u tim napisima i tekstovima je činjenica da su hrvatske komunističke vlasti likvidirale, ja sam našao preko 30 svećenika Hrvatske pravoslavne crkve, u svakom slučaju sve koje su uhvatili i sve koje su priveli, sve su likvidirali. Oni koji su se spasili uspjeli su pobjeći. To isto govori o silovitoj mržnji i o naputku koji je evidentno dan od strane OZNE i od strane političke vlasti kako se ponašati prema Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Poseban specifikum tog odnosa te vlasti leži u činjenici da je komunistička vlast sve tako ateistička, a doista je bila ateistička, imovinu Hrvatske pravoslavne crkve prebacila u Srpsku pravoslavnu crkvu. Dakle, koja god vlast došla, o čemu god se radilo, o kakvoj god se ideologiji radilo, srpstvo je iznad svega. Dakle, ta imovina nije oteta pa vraćena narodu, radničkoj klasi i državi, nego je prebačena Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koja je koristi nota bene do dana današnjega. U toj imovinu postoji imovina koje su vlasti NDH dale Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. To nije samo neka tradicionalna imovina, o tome se nikad nigdje ozbiljno nije govorilo, niti je moguće pokrenuti bilo kakvu televizijsku emisiju ili ozbiljniju raspravu o cijelom tom tematu. I ona stvar koja je osobito svirepa u svemu tome, u knjizi Popis streljanih u Zagrebu 1945. Najstariji streljani je imao 85 godina i bio je nitko drugi negoli čelnik Hrvatske pravoslavne crkve. Prema tome, oduzimanje imovine i prebacivanje Srpskoj pravoslavnoj crkvi, što je jako zanimljivo, streljanje koga god su uhvatili od svećenika Hrvatske pravoslavne crkve i permanentno medijsko naslađivanje upravo prema tome, jer je cijela priča istretirana i onda i danas kao da se radilo zapravo o izmišljotini Ante Pavelića. Sad danas, 80 godina kasnije, kad pogledate odnos medija, i to je ono što je frapantno, odnos prema Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, govorimo o mainstream medijima, gotovo da je identičan, jedino nema ove krvoločnosti, a i to je ključna razlika u ovih 30 godina, za sad nas niti ubijaju, niti hapse.
ali odnos prema Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi u smislu šutnje o istini praktički je jednak. Nema nasilja, ali o tome kakav problem cijela ta priča krije, što je s tom imovinom, zašto su ti svećenici ubijeni, treba li Hrvatskoj Hrvatska pravoslavna crkva, tu temu ne možete otvoriti nigdje u mainstream medijima. Pogađate, naravno, razlog tome je odluka vlasti da se o tome ne govori, ima stotinu silnica zbog kojih se o tome ne može govoriti i ima stotinu utjecaja koji ne dozvoljavaju. Međutim, Hrvatska pravoslavna crkva je po meni apsolutna budućnost, povijest se ne da zaustaviti, tako se ni taj problem neće dati razriješiti nikako drugačije nego onako kako bi ga trebalo razriješiti, a to je da se dopusti rad Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi i da se prekine sa glupostima da se radi o izmišljotini Ante Pavelića. Treba će vremena za to, ali to je sigurno i neumitno da će sve skupa tako završiti. Neće završiti ne bude li bilo borbe poput ove, neće završiti ne bude li se rasvjetljavala prava istina i puna istina i mi nakon Splita idemo u Rijeku, pa idemo u Osijek, na kraju ćemo biti u Zagrebu, kad već ne možemo medijski do kraja izaći, iako će se i ova emisija vrtiti u hrvatskim povijesnim istinama, ali u širem smislu, ako ne možemo izaći van, onda ćemo ići, ako treba, od grada do grada i objašnjavati nešto što je po meni notorno. Evo, što se tiče uvoda, ja toliko od mene. Poštovanje. Evo, ja preuzimam štafetnu palicu. Hvala lijepa na prilici da vam se ponovo obratimo. Evo, nakon nekog kratkog vremena bili smo nedavno u Splitu, danas sa ovom novom temom i također drago mi je naravno da vas vidim u ovako lijepom broju. Već je kolega Damir najavio da se u ovom zborniku nalazi moj članak o djelovanju Hrvatske pravoslavne crkve od 42. do 45. godine i ono što se o njoj moglo pronaći u arhivima. Više o tome naravno možete pročitati u ovom zborniku. A ja ću ovdje istaknuti jednu važnu efekt ili važan element njezina djelovanja, a to je bilo mirotvorstvo. A ono se odvijalo sa nizom istodobnih poteza tadašnjih hrvatskih vlasti, usmjerenih smirivanju stanja u zemlji, normaliziranju statusa pravoslavnih vjernika u tadašnjoj državi. Nedugo prije osnivanja crkve, u Zagreb je pozvan Savo Besarović, doktor Savo Besarović, odvjetnik iz Sarajeva, pravoslavni vjernik, inače jedan od školskih kolega poglavnika Ante Pavelića. Pavelić je poslao po njega automobil, pozvao ga je negdje, to je bio kolovoz 41. godine, znači Hrvatska, nezavisna Hrvatska postoji tek 4 mjeseca i on poziva pravoslavca iz Sarajeva da ga pita kako prekinuti rat između Hrvata i Srba. Jedan od efekata, jedan od posljedica tog razgovora bilo je i pristupanje osnivanju Hrvatske pravoslavne crkve, a dr. Besarović je imenovan prvo u Hrvatski sabor, a zatim u vladu kao predstavnik pravoslavnih u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Dakle, pravoslavac u hrvatskoj vladi nije novost stara 20 godina, nego je tako bilo i prije 80 godina. Koja je bila sudbina Save Besarovića na kraju rata? Naravno, osuđen je na smrt i ubijen. Tako su mu zahvalili za njegovo mirotvorno djelovanje i uspjeh u smirivanju rata između Hrvata i Srba. U isto vrijeme, recimo, na području Bosne sklopljen je niz sporazuma sa četničkim odredima u kojima su oni priznali hrvatsko vrhovništvo, a za uzvrat su dobivali različitu pomoć od oružja i streljiva za borbu protiv partizana do hrane i liječenja u hrvatskim državnim bolnicama ili recimo mirovina. Dakle, na tim područjima zavladao je relativan mir. Više, gotovo da te 42. godine prestaje rat između Hrvata i Srba kao nacionalnih entiteta, a nastavlja se rat protiv komunističke grupacije. Pročitit ću vam jedan dio proglasa koje je tih dana jedan predstavnik hrvatskih državnih vlasti, veliki župan Knina David Sinčić, poslao pravoslavnima. Znači, radi se o 15. travnju 1942. godine. Znači, godinu dana postoji država. Proglas pučanstvu pravoslavne vjere.
Hrvatska država, državna vlast, danas jamči svim građanima, svim državljanima, bez razlike, ravnopravnost, jer se priznaje svakom državljaninu pravo. Ne prave se nikakve razlike pa ni u vjeri, jer vjera nije ona koja razdvaja narode. Poglavnik je kazao, brat je mio koje vjere bio. Poglavnikovom odlukom, a voljom većine pravoslavnih svećenika, osnovana je Hrvatska pravoslavna crkva. Braćo, piše Sinčić, Hrvatska država se ne dijeli i neće dijeliti svoje državljane ni u pravima ni u dužnostima. Neće biti građana prvoga i drugog reda. Svi su jednaki u pravima i dužnostima, ali su svi državljani dužni da sve svoje snage stave na raspolaganje državi na dobro domovine i njih samih. Niz poteza, recimo na području Knina, su u ljeto 1941. kad je izbila pobuna protiv Hrvatske, otpušteni nastavnici u školama, pravoslavci. 6 mjeseci kasnije država ih vraća natrag na posao, upravo kao jednu gestu dobre volje da prestane taj sukob na tom području. Osim toga, postojanje pravoslavne crkve omogućavalo je sudjelovanje i zadovoljavanje duhovnih potreba i drugim pravoslavcima koji su živjeli u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Primjerice mnogim ruskim, ukrajinskim izbjeglicama, svima koji su bili pravoslavni vjernici. Tamo gdje je djelovala Hrvatska pravoslavna crkva, njezini su svećenici nastojali obavljati svoje pastoralne dužnosti, vjenčati ljude, krstiti njihovu djecu, upisivati mrtve u matice umrlih. Na državnim svečanostima njihovi predstavnici bili su primani ravnopravno s predstavnicima drugih konfesija. U tako su u Zagrebu, recimo, do kraja rata odvijale i javne manifestacije pravoslavlja, procesije za bogojavljenje za Uskrs. Poslije 45. do 90. takvih više javnih manifestacija, bilo koje zapravo vjere, nisu bile moguće. Sad je teško procijeniti što bi se dogodilo da je ishod rata 45. bio drukčiji. Da je, recimo, Hrvatska ostala u sferi zapada. Možda bi Srpska pravoslavna crkva i tada uspjela i pomoću zapadnih saveznika poništiti osnivanje i djelovanje Hrvatske pravoslavne crkve. To jednostavno ne znamo. No znamo da je djelovanje Srpske pravoslavne crkve u doba raspada Jugoslavije bilo veoma opasno za nesrpske narode. Podupirala je velikosrpsku beogradsku politiku. Pa mislim, to svi znamo. Ko želi dodatne informacije, može ih pronaći u izvrsnoj knjizi jednog beogradskog autora, Milorada Tomanića, Srpska crkva u ratu i ratovi u njoj. E sad, je li iz tog iskustva koje je bilo pogubno i za mnoge pravoslavne vjernike, Srpska pravoslavna crkva izvukla kakvo pozitivno iskustvo? Pogledajmo što se događa u Crnoj Gori. Na površini, izborom patrijarha Porfirija, djeluje da se događaju neke promjene, da se donekle napušta neki raniji rigidni stav. Recimo, Porfirije relaksirao odnos prema Makedonskoj pravoslavnoj crkvi koju SPC do jučer nije priznavao. A u Hrvatskoj i dalje određenu zabrinutost zapravo možemo reći za odnos SPC-a prema suvremenoj povijesti. Tu se ponavljaju raniji obrasci. To recimo svakako vrijedi za problem povijesti Drugog svjetskog rata i primjerice logora u Jasenovcu, što je zapravo moja centralna tema kojom se istraživački bavim. I dalje se unatoč svih objavljenih dokumenata i drugih dokaza da Jasenovac nije bio mjesto masovnih i serijskih ubojstava, pa tako ni mjesto ubojstava Srba, ignorira svaki dijalog. Te Srpska pravoslavna crkva na području Jasenovca ili u Zagrebu redovno organizira molitvene i druge skupove, okrugle stolove, manifestacije, gdje ponavlja stare propagandno-političke konstrukcije. Nažalost, problem je što u tome
sudjeluju i predstavnici državnih vlasti, a često i predstavnici katoličke crkve. Primjerice, imali smo slučaj da je u Jasenovcu gostovao papski nunci, apostolski nunci u Zagrebu, Lingua, i gotovo da se posipao pepelom i ispričavao, kajao za strašne zločine koje su katolici počinili nad Srbima i pravoslavnima u Jasenovcu. Moji prijatelji i ja i članovi našeg društva uspjeli smo doći na jedan sastanak sa nuncijem i donijeli smo mu hrpu dokumenata da vidi zapravo šta se tamo događalo. On je bio preneražen. On nam je rekao da su njemu, kao ambasadoru Svete Stolice, rekli da u Hrvatskoj da ne postoje nikakvi dokumenti o Jasenovcu. Da je sve zapaljeno, da je sve ukradeno, da je sve nestalo i da se mora vjerovati onom što kaže episkop Jovan ili Porfirije. Kad je to vidio, onda nam je predložio da pitao nas je, očekuje valjda negativan odgovor, pitao nas je, a biste li htjeli razgovarati sa Čulibrkom u Pakracu? Pa naravno, mi smo rekli. I ne samo jedan put, nego više puta smo uputili molbe i pisane molbe i Porfiriju i ovome za razgovor o tome. Nikakvog odgovora nije bilo. Nunci je rekao da će on pokušati svojim autoritetom preko biskupa Škvorčevića osigurati taj sastanak, ali do sastanka nije došlo. Tako da zapravo znamo što možemo očekivati od Srpske pravoslavne crkve na tom području. Evo, toliko za sada od mene. Hvala lijepa na pozornosti. Tko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38, 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Naručbe na telefon 099 6347 567. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti uz karticu Pevex kluba vjernosti. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Spomenuto je ime Porfirije. Hrvatska pravoslavna crkva je izdala brošuru Prava pitanja Porfiriju
na hrvatskom, engleskom i talijanskom jeziku. Zašto talijanskom? Zato da ode u Vatikan. Da tamo porazmisle o tome s kim treba katolička crkva ići u zajedništvo, odnosno u ekumenizam. I da li je to pravi put ekumenizma? Pročitajte tu knjižicu, vidjet ćete da ima vrlo interesantnih pitanja na koje bi hrvatska javnost trebala očekivati odgovor izravno od patrijarha Srpske pravoslavne crkve Porfirija. Dakle, na svim ovim skupovima, simpozijima, zaključnu riječ je uvijek imao hrvatski arhijepiskop Aleksandar na temu Hrvatske pravoslavne crkve i to krivotvorine i zablude. Temeljito je obrazložio izvore kojima se u svojim povijesnim istraživanjima služio i uz dokumente detaljno objasnio razno razne krivotvorine nasuprot povijesnih istina o pravoslavlju u Hrvatskoj od davnina pa sve do današnjih dana. Svojim povijesnim istraživanjima i dokazima u potpunosti je razobličio i razotkrio sve povijesne mitove, podvale i laži koje već više od stoljeća Srbi nastavljaju i dan danas u samostalnoj Hrvatskoj državi. Postao je vodeći stručnjak na tom istraživačkom području pravoslavlja u hrvatskoj prošlosti. U javnim nastupima i pisanim tekstovima promiče potrebu da tijela državne i lokalne vlasti ne smiju ni prihvatiti, ni promicati pretpostavku da je svaki Srbin pravoslavac. Jer to je netočno. Ima i Srba koji nisu pravoslavci, koji su katolici, pa i muslimani. Ali isto tako je netočno i obrnuto da je svaki pravoslavac u Hrvatskoj Srbin. To je netočno. Jer ima Hrvata koji su pravoslavci u Hrvatskoj. Dakle, arhijepiskop Aleksandar djeluje već godinama na zakonski i neometanoj potrebi provedbe uredno zatražene registracije Hrvatske pravoslavne crkve u, nazovimo tako, slobodnoj i demokratskoj Republici Hrvatskoj. A o tome kako taj proces ide, reći će vam osobno naš gost na ovoj tribini, hrvatski arhijepiskop gospodin Aleksandar. Poštovana braćo i sestre u Kristu, vredi napomenuti da smo dan danas u Zagrebu mi jedina pravoslavna crkva koja redovito održava svoje liturgije i čiji je raspored bogoslužija unapred objavljen. A mi smo jedina crkva koja od hrvatske države ne dobije ama baš ništa u smislu ne samo materijalne, nego i moralne potpore. Što se tiče povijesti, govorili smo i na simpozijima, objavili u našim knjigama, samo ću napomenuti da svatko će dobiti na poklon kalendar Hrvatske pravoslavne crkve za 2023. godine, koji je objavljen po prvi puta nakon 78 godina. Tog sam kalendara ja sastavio i objavili smo. A ipak će biti neka ekskluziva, naravno. I sada ću tu objaviti, vi ćete biti prvi koji ćete čuti nešto o zadnjim događajima. Sad ću pročitati jednu našu obavijest.
Dne 19. svibnja 2016. smo mi, hrvatski arhijepiskop Aleksandar, podnijeli zahtjev za upis u evidenciju vjerskih zajednice Hrvatske pravoslavne. Punih 30 mjeseci kasnije, umjesto 30 dana, Ministarstvo uprave rješenjem je donijelo svoju vrlo neozbiljnu i neprofesionalnu negativnu odluku koju je potpisao pomoćnik ministra politolog Mladen Nakić. Po našoj upravnoj tužbi na tako nerazumno rješenje, Prvostupanski upravni sud niti nije razmatrao tu odluku, nego je omalovažio sve naše argumente i odbacio dokaze kojima smo pobili tako protuzakonito rješenje, te je potvrdio postojeće stanje. Nakon toga smo se žalili na takvu protuzakonitu prvostupansku presudu Visokom upravnom sudu, koji je pokazao zavidnu profesionalnost i samostalnost u radu, koja kronično nedostaje prevelikim brojem hrvatskih institucija i donio presudu poslovni broj USŽ731.21.7. Citiram. Republika Hrvatska, Visoki upravni sud Republike Hrvatske, Zagreb, Frankopanska 16. U ime Republike Hrvatske, presuda. Visoki upravni sud Republike Hrvatske, u vijeću sastavljenom od sudaca toga suda Sanje Štefan, predsjednice vijeća, Ante Galića i Liljane Karlovčan-Đurović, članova vijeća te sudske savjetnice Martine Barić, zapisničarke, u upravnom sporu Aleksandra Radojeva Ivanova, hrvatskog arhijepiskopa, protiv tuženika Ministarstva pravosuđa i uprave Republike Hrvatske, prije Ministarstva uprave, radi upisa vjerske zajednice, odlučujući o žalbi tužitelja protiv presude Upravnog suda u Zagrebu, poslovni broj USL544.19.11 od 15. listopada 2020. na sjednici vijeća održanoj 7. rujna 2022. presudio je: poništava se presuda Upravnog suda u Zagrebu, navedeni poslovni broj. Drugo, poništava se rješenje Ministarstva uprave Republike Hrvatske, isto navedeni broj, od 16. sječnja 2019. i predmet se vraća tuženiku na ponovni postupak. Treće, nalaže tuženiku Ministarstva pravosuđa uprave naknaditi tužitelju trošak upravnog spora u iznosu od 10.000 kuna itd. itd. Visoki upravni sud usvojio je presudu u korist tužitelja hrvatskog arhijepiskopa Aleksandra, ustvrdio da je, citiram, on u upravnom sporu uspio u cijelosti, odnosno svi naši argumenti i dokazi u potpunosti su valjani i u skladu sa zakonom. Visoki upravni sud je također ocijenio da su, citiram, rješenje Ministarstva uprave i prvostupna presuda Upravnog suda koja ga potvrđuje u potpunosti nezakoniti. U svome obrazloženju na 4 stranice Visoki upravni sud dao vrlo precizne upute Ministarstvu pravosuđa i uprave usklađene sa europskim i hrvatskim zakonodavstvom, da svoje uvjerenje treba opravdati jasnim argumentima koji imaju uporište u zakonskoj osnovi, te valjano obrazložiti svoje stajalište.
Nakon što je Visoki upravni sud presudio da je negativno rješenje Ministarstva uprave nezakonito, što znači da novo rješenje mora biti pozitivno, jer su svi do jednog razlozi protiv upisa odbačeni, bili smo uvjereni da ćemo uskoro, nakon skoro 7 godina odugovlačenja, biti upisani u evidenciju vjerskih zajednica, što se i de jure dogodilo, jer smo opet morali čekati odluku Ministarstva pravosuđa i uprave dugo nakon što su probijeni svi rokovi, jer nakon proboja roka uprava mora postupiti po zahtjevu tužitelja. Najzad se Ministarstvo pravosuđa i uprave 22. ožujka 2023. donijelo rješenje koje potpisuje ministar doktor znanosti Ivan Malenica. Citat. Odbija se zahtjev Aleksandra Radojeva Ivanova, hrvatskog arhijepiskupa, za upis vjerske zajednice pod nazivom Hrvatska pravoslavna crkva. Zatim, na 7 stranica u svom obrazloženju, ministar ponavlja sve ono što je u svojoj presudi Visoki upravni sud pobio i proglasio nezakonitim. Sve kao da presuda Visokog upravnog suda ne postoji. Ovo pokazuje i dokazuje da vlast u Republici Hrvatskoj ne poštuje sudske odluke, koliko god se u medijskim izjavama za javnost predsjednik vlade Republike Hrvatske trudio uvjeravati da je trojedna vlast u Hrvatskoj nezavisna i demokratska, te da se u sudske ovlasti, presude i rješenja nema nitko iz politike pravo mešati ni utjecati. Ovakvo gaženje presude Visokog upravnog suda od strane ministra pravosuđa i uprave upravo dokazuje suprotno, to jest dokazuje da je ministar vrhovni sudac na svim sudcima koji određuje i poništava sudske odluke i rješenja kako mu se protivi. Sve ovo nas neće pokolebati i ostajemo u nadi da će sudska vlast u Hrvatskoj pronaći u sebe snagu suprotstaviti se izvršnoj vlasti u njenoj samovolji i bahatosti, te uvesti vrhovništvo zakona o demokratskoj Hrvatskoj, kako bismo mogli uzdignuti obnovljenu Hrvatsku pravoslavnu crkvu o njenom punom sjaju, o Božijem imenu i na dobrobit blagovjernog hrvatskog naroda. Amen. Eto, čuli ste kako politika odlučuje u Hrvatskoj i kako ne sude sudovi, nego sude političari. Treba bez imalo samohvale reći da su održana izlaganja, odnosno zbornik radova sa simpozija do sada najobuhvatniji pregled povijesnih činjenica o potrebi i pravu postojanja Hrvatske pravoslavne crkve. Na tome možemo zahvaliti jednom naturaliziranom Hrvatu, Bugarinu, gospodinu arhijepiskopu Aleksandru. Da je drugačije, da je hrvatski arhijepiskop Hrvat po svom rođenju, onda bi nam bile već davno zalijepljene etikete da su se ustaše ponovno dignule. Ovako, neka pokušaju nam sada reći da arhijepiskop Aleksandar Bugarin, svećenik Bugarske pravoslavne crkve i Hrvatske pravoslavne crkve sada, nije u pravu. Argumente i činjenice nemaju.
ali imaju snagu potpisa ministra. Nažalost. Pred neko vrijeme jedan od ministara, a zvao se Kuščević, svojim potpisom svog pera je poništio referendum. I broj glasova na referendumu koji je tražio promjenu izbornog zakona u Hrvatskoj. Ovim potpisom ministra Malenice možemo se upitati koliko je bio taj referendum opravdan i doista trebao je biti održan. A ovo su sad posljedice toga što nije održan. Zbornik sadrži sve što bi hrvatsku javnost, laike, klerike, ali posebno i katoličke klerike i vjernike trebalo doista istinski zanimati. Jer mi želimo ekumenizam, mi katolici, ja sam Hrvat katolik i neću postati pravoslavac, ali se zalažem za istinu. Zalažem se za ekumenizam, ali se zalažem za ekumenizam onih pravoslavaca koji su u Hrvatskoj činili dobro kroz povijest i koji žele i danas činiti dobro. Dakle, dobro i istina je osnov svega. Na kraju ove tribine, poštovani gledatelji, skrećemo vam pažnju na iduću ekskluzivnu emisiju Hrvatskih povijesnih istina, gdje će hrvatski povjesničar iz Njemačke Hrvoje Jurčić, inače sin Milutina Jurčića, glavnog ravnatelja za javni red i sigurnost NDH, prvi put televizijski ekskluzivno donijeti nepoznate podatke vezane uz znameniti puč Vokić-Lorković. Jurčić naime svjedoči da je Ante Pavelić pristao abdicirati u ljeto 1944. No da se praktički nakon mjesec dana predomislio, da čitav plan u kojem je sam sudjelovao proglasio pučem, a svi sudionici tog očito zajedničkog plana su osim njega bili ubijeni, dok on do kraja života o tome nije ni pisao ni govorio. Dakle, idući petak u isto vrijeme, ekskluzivne hrvatske povijesne istine o puču Vokić-Lorković.